Državna i javna služba bili su inače sinonim za siguran posao, ali niža primanja. No, nakon što je vlada neposredno prije izbora u proljeće znatno povećala plaće državnim i javnim službenicima, dok se isto u privatnom sektoru nije baš dogodilo, sve više građana posao traži u javnom sektoru. Stručnjaci poručuju došlo je do naglog poremećaja na tržištu rada. U posljednje dvije godine javnom je sektoru prosječna plaća rasla za oko 40%, privatnom za oko 20%. Prijeti li privatnom sektoru odljev radne snage i koliko je ovaj nesrazmjer realan i održiv, pitali smo i građane i ekonomiste. No prije no što čujemo što kažu, evo malo statistike. Prosječna plaća za lipanj u javnom sektoru nakon povećanja u ožujku popela se na 1660 eura neto. U privatnim poduzećima iznosila je 1160 eura. Razlika je to od 470 eura, odnosno 39%. Treba reći da je sa ovim zadnjim velikim povećanjem Hrvatska podigla masu plaća na razini opće države na razinu od 13% BDP-a, čime je druga na EU ljestvici odmah iza Danske. To znači da na plaće trošimo oko 3% BDP-a više u odnosu na europski prosjek, te s obzirom na jačinu domaćeg gospodarstva, povećanja poput ovog u budućnosti neće biti moguća, osim ako se ne poskliznemo u prekomjerni deficit. Dekretom se kaže plaća je 20-30% veća i to je to. Ako postoji onaj prihodovna strana, odnosno takva da može ova fiskalna da to može izdržati, plaće se dižu. A čak i ne mora postojati, nego možemo se povećati deficit i na taj način financirati plaće. Za vladu, odnosno državu, svima je jasno, ne vrijede tržišna pravila, što je potencijalno opasno, jer privatni će sektor teško pratiti ovako snažan rast plaća. Ja bi se u budućnosti mogao odvijati samo pod jednim uvjetom, da se zamrznu plaće u buduće u javnom sektoru, a da privatni sektor nastavi dizati plaće sukladno rastu produktivnosti. Sigurno jedan dio ljudi sa povećanjem tog nesrazmjera će htjeti prekinuti svoje zaposlenje u privatnom sektoru i tražiti posao u javnom sektoru. Ekonomisti upozoravaju i na činjenicu da se u našoj zemlji na razini fiskalne politike premalo truda ulaže u optimizirano korištenje resursa. Trebalo bi se postaviti pitanje tog oportunitetnog rasta. Znači, koliko bi hrvatska ekonomija mogla rasti i trebala rasti da nije toliko neuređena, pogotovo u tom javnom sektoru koji nije, gdje se vlastodršci ne ponašaju u maniri dobrog gospodarstvenika. Građani u javnom sektoru vide sigurnost i stabilnost, a sad kad je i plaća dobra, nema razloga za nekad poželjne privatne poslodavce koji su, što se plaća tiče, ipak bili konkurentni. Bio je problem sa javnim sektorom, niste mogli dobiti kvalificiranu radnu snagu jer su bile plaće premale. S time sada ipak lakše dobiti kvalificiranu radnu snagu. Ljudi ne odlaze. Mislim da je to možda malo sigurnije područje za rad nego ovaj drugi privatni sektor. Hoće li se privatnici morati oslanjati na jeftinu radnu snagu iz trećih zemalja ili će u Hrvatskoj produktivnost, a s njome i plaće rasti, teško je prognozirati. No do tada državne će jasle mnogima biti primamljivije, a kako stvari stoje i isplativije. Borna Šmer, N1, Rijeka. U studiju Novog dana s nama je ekonomski stručnjak, konzultant Andrej Grubišić. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Malo smo to uspoređivali. Doista se na tržištu rada dogodile se neke promjene u odnosu na prije. U proljeće su naglo skočile cijene, dakle, u državnom i javnom sektoru. Neki izračuni govore da su državne plaće čak negdje 39% veće od privatnih. Kako će se sad to presložiti? Hoće li sad, je li država sad najpoželjniji poslodavac? Pa ja bih rekao da je država najpoželjniji poslodavac one koji na dugi rok vjeruju u bajke i mitove. Dakle, ne postoji državni novac, postoji samo novac koje je generiralo gospodarstvo, odnosno poduzetničke aktivnosti. Ovo što država uzima spada u kategoriju takozvane čiste preraspodjele. Naime, mi smo imali jedan fenomen u zadnjih nekoliko godina gdje smo imali kombinaciju nekoliko elemenata koji su utjecali na trenutačno tržište rada. Prva stvar
je produktivnost privatnog sektora. Dakle, privatni sektor radi svog legitimnog ekonomskog interesa se mora ponašati izrazito racionalno i na dugi rok to daje rezultate. Možda promjene nisu vidljive na period od 6 mjeseci ili godinu dana, ali ako uzmete 10 godina, onda vidite promjene. Zašto 10 godina? Naime, mi smo 2009. ušli u recesiju koja je trajala do 2014. isključivo i samo zato što se javni sektor nije prilagodio. Zaposlio je 20.000 ljudi, a 200.000 ljudi je dobilo otkaz u privatnom sektoru. Privatni sektor se teškom mukom restrukturirao, brojni koji nisu to mogli pratiti su otpali, neki novi su ga kreirani. Sad nakon 10 godina vi zapravo imate ponovo jednu refleksiju strašno velike produktivnosti ili povećane produktivnosti u privatnom sektoru, što naravno za sobom vuče povećanje za radnom snagom. Veće povećanje potražnje za radnom snagom diže plaće, u sve drugo ne promjenu. Drugu stvar ili fenomen kojeg smo doživjeli je da su ljudi nakon 2014. zapravo tek tamo 15., 16. i 17. je bio onaj najjači val iseljavanja, su ljudi bili toliko iscrpljeni recesijom. Dakle, ti ljudi trenutačno, ali mnogi od njih fale u kontingentu radne snage, što zapravo limitira pul onih koji su ponuda, što opet diže, stavlja pritisak na plaće. Treća stvar, kompletna zapadna hemisfera, zapadna Europa ponajviše ili osobito istaknuto, zapravo ima demografski problem. Jednostavno, nakon 10 ili 20 godina, oni koji su bili djeca ili čak male bebe, sad pomalo ulaze u tržište rada i njih je manje nego što ih je bilo. I četvrti fenomen je zapravo tužna statistička činjenica. To je da smo mi 2009. kada smo imali ili mislimo da smo imali možda i 400 ili više tisuća stanovnika više, imali 100.000 ljudi manje u javnom i državnom sektoru. Dakle, nas je manje, a oni koji nas servisiraju, njih je više. Gap je u jednom trenutku bio otprilike negdje 20%. Sada uz ovo povećanje je znatno veći. Imate još jedan fenomen. Brojne moje kolege, pa usudio bi se reći i neki od njih i prijatelji koji su bili na određenim političkim funkcijama, nerijetko su mi govorili kako im je vrlo teško privući kvalificiranu radnu snagu i ja vjerujem da je u mnogim situacijama to tako. Ono što je posebno izazovno, međutim, je kada vi uspijete privući nekoga koji je kvalificiran i date mu plaću, vi niste dali otkaz onome koji nema dobre performanse. Dakle, mi nemamo fenomen davanja otkaza onima koji nisu produktivni, nego imamo fenomen parkiranja onih koji nisu dovoljno dobri ili su problematični sa strane, dobivanja redovne naknade i traženja onih koji su eventualno produktivniji i spremniji više zapravo raditi. Tu sad govorimo o funkcioniranju sustava. Jučer je gostovala znanstvenica koja je provela istraživanje zašto liječnici odlaze iz bolnica. Dakle, to je javni sustav. I nije plaća niti među prvim razlozima, nego nefunkcioniranje sustava, korupcija, političko kadroviranje, međuljudski odnosi, premor. Dakle, sustav nije optimiziran u perspektivi, mogu više napredovati vani i tako dalje, što nije laka odluka da netko ode potražiti sreću negdje drugdje. Dakle, veće plaće koje su krenule u proljeće ne znači nužno da će sustav bolje funkcionirati, niti da će se raditi neka pozitivna selekcija kod kadrova. Što više, možda samo još jedna digresija na ono što sam rekao. Osobno ne smatram da brojni ljudi u javnom sektoru sada dolaze na primanja koja su korektna i koja bi trebali imati obzirom na snagu hrvatskog gospodarstva. Dakle, moramo sve staviti u ispravan kontekst. Puno veći problem u javnom sektoru je broj zaposlenih u javnom sektoru. Dakle, masa plaća kao takva je problematična. Ne nužno svaka pojedina plaća. Naravno da ako je neko radno mjesto potpuno nepotrebno, bila kakva plaća, pa i ona minimalna, zapravo je pretjerana plaća. Sigurno da postoje u javnom sektoru radna mjesta koja su itekako potrebna. No, međutim, kada vi uzmete broj radnih mjesta puta
ili pomažete sa prosječnom plaćom, dobijete masu plaća koja je zapravo relativno snažno opterećujuća za sve one u privatnom sektoru koji to moraju financirati. A vezano za zdravstvo. Ja sam tu jako suzdržan, da ne kažem pesimističan. Ja mislim da ćemo mi u narednim godinama gledati jedan ekonomski fenomen koji će pokazivati dvije krivulje. I jedna i druga će ići prema gore. Da će troškovi javnog zdravstva rast, a da će istovremeno potrošnja na privatno zdravstvo jednako tako rast. Ona neće biti u apsolutnim iznosima jednaka, zato što HZZO ima monopol na ubiranje mjesečnih prihoda, a oni koji si mogu priuštiti povrh toga što uplaćuju HZZO troše na privatnu zdravstvenu uslugu. Treba biti korektan i reći da jedan dio privatne zdravstvene usluge se plaća iz HZZO. Ali činjenica je da ljudi sve više i više koriste privatnu zdravstvenu uslugu, vjerojatno to ne rade zato što misle da im je to lošije, nego zato što misle da u nekim situacijama pronalaze bolju alternativu. Zapravo politički je neprihvatljivo ići u ozbiljnu reformu javnog zdravstvenog sustava. Da li će u nekom trenutku to biti politički neizbježno? Ja vjerujem da oni koji su sada na vlasti vjeruju da ako se to i dogodi, da to neće biti za njihovog vremena. I drugi fenomen koji vidimo, trebalo bi stvarno vidjeti koji je broj ljudi zaposlen u javnom zdravstvenom sustavu, pa i javnom obrazovnom sustavu. Jer informacije koje ja imam nekad ne korespondiraju javnim dojmom. A to je da nedostaje ljudi, odnosno da je ljudi sve manje i manje. Nisam siguran da je nužno. To ja mislim da nema udruge liječnika koja ne govori da nedostaje ljudi. Da. Pitanje je da li su ispravno raspoređeni. Dakle, vi imate jako vjerojatno velik broj ljudi koji nisu izloženi istovjetnom pritisku. Dakle, vjerojatno u nekim sredinama, posebno onim urbanijim, biti liječnik je možda izazovnije, uz poneku vjerojatno iznimku, što se tiče pritiska, nego ako ste u nekoj manjoj sredini. E sad, radi, usudio bi se reći, političke odluke, vi imate u puno manjih sredina javnu zdravstvenu infrastrukturu za koju je jako upitno da li je doista to najbolji način osiguravanja javne zdravstvene usluge, ali sasvim sigurno ako bi išli na optimizaciju, vjerojatno jedan dio ljudi bi se pokazao viškom u svim tim sredinama i jedan dio ljudi bi bio kanaliziran prema ovima sredinama gdje je puno veći pritisak. Žestoke su reakcije na ideje o spajanju bolnica ili ovako nešto ovoga. Neke odluke su nepopularne politički. Jedna od njih je i ovaj porez na nekretnine. Ja znam da godinama su bile ideje. Evo sad je to došlo na red. Dakle, imamo obrise. Sutra će ministar napraviti valjda prezentaciju detaljnije. Kako vam se čini prema ovome što je komunicirano? Sad, tu ima jedan dio ljudi koji se buni u smislu novog nameta, a ima čak ekonomista koji kaže šta, porez je tek na treću nekretninu. Kako vam se čini ideja? Pa, generalno, moji stavovi vezano za porez na nekretnine su već dugi niz mjeseci, pa sudbi reći godina, poznati. Dakle, ja sam protiv uvođenja poreza na nekretnine. Brojni su razlozi za to. Ja ću navesti samo neke. Nije nužno da sam ih poredao hijerarhijski. Prvo, dok smo mi studirali ekonomiju, nas su učili da je dobar porezni sustav, prije svega onaj koji je jednostavan i pravedan. Mislim da se malo podcjenjuje još dva elementa koja su jako bitna. To je da je svrsishodan i da je razmjeran. Što se tiče njegove jednostavnosti, uglavnom govorimo o relativno složenim poreznim sustavima. Dakle, ako je vama potreban porezni savjetnik da biste vi prošli kroz šumu nekakvih ovoga propisa, to vjerojatno sugerira da to baš nije nešto jako, jako jednostavno i dokučivo. S druge strane, što se tiče pravednosti, tu su različita viđenja što je pravedno. Ja sam osobno dojma i mišljenja čvrstog zapravo da oni koji kreiraju više, zapravo i plaćaju više, ako i postotno plaćaju jednak iznos kao i oni koji kreiraju manje. Postoje oni koji kažu da bi oni koji kreiraju više trebali i u postotnom iznosu izdvajati više. I ja smatram da to nije pravedno. Međutim, iz perspektive politike,
Takva vrsta pravednosti vam se najčešće promiče zato što dobro zvuči širokim masama. A ono što je najbitnije od svega, politika i država uvijek traži tamo gdje će ubirati novac za potrebe svoje potrošnje, koja je uvijek jednim dijelom i iracionalna. I onda vi pokušavate naći argumente koji javno dobro zvuče, zašto bi vi ubirali još više novaca. I onda idete na taj argument kvazi po meni pravednosti. Što se tiče svrsishodnosti, postoje neki porezi koje mi plaćamo namjenski da bi točno dobili zauzvrat neku relativno decidiranu i definiranu uslugu ili proizvod. Postoje brojni takozvani opći porezni prihodi za koje nije jasno definirano zašto ih ubiremo, i tu politika ima veliko diskrecijsko pravo. I naravno da tu s vremenom se nagomila svašta što ne bi trebalo biti na rashodovnoj strani. Dobro, ovdje imamo stvarno jedan nered na tržištu nekretnina, i ono što je recimo u uređivanju tog nereda ponudila vlada kao argument, dakle imamo tih praznih stanova, imamo problem cijena koje lete u nebo i za najam i cijena četvornih metra kvadrata. Pa bi se s ovim intervencijama koje su ponudili, znači, pomoglo, kako kažu, ne znam hoće li to pomoć priuštivijem stanovanju, u smislu da čovjek koji plaća porez na kratkoročni najam ili na prazan stan, dakle, možda će se odlučiti, ako je to naravno njegova privatna odluka, što će kao vlasnik stana napraviti, ali racionalno je da će se odlučiti na, ne znam, prodaju ili dugoročni najam stana. Da, ovako. Još nekih od argumenta zašto mislim da je porez na nekretnine loš. Prvo, fenomen, ova verbalna virtuoznost da je nered na tržištu je jako često korišten argument kada ono što se događa na tržištu vama ne ide u prilog. Onda najčešće krivimo više cijena, nikom ne ide tržište i nered na tržištu. Pa pitajte recimo vlasnike stanova koji su ih kupili za 1500 eura prije 10 ili više godina i sada je to 3000 eura. Da li misli da mu je to loše ili dobro? Pa da, dakle, iz gleda se na tu neku socijalnu pravednost. Ono, mlada obitelj ne može dignuti kredit za stan. Dopustite da vam dam argumente. Onaj koji je uveo jako puno nereda na to tržište je upravo bila država svojim postupcima. Upravo na ime socijalne pravednosti je uveden APN. Ja mislim da je danas gotovo opći konsenzus od strane svih, neovisno kakve se pogleda generalno na ekonomiju, da je APN imao sasvim sigurno efekt koji je dolio ulje na vatru i dodatno podignuo cijene. Druga stvar, država, odnosno centralne banke, su te koje su naprintale silnu količinu novaca. Ljudi su se u danim okolnostima ponašali najracionalnije što su mogli. Dio njih je dio novaca koje je imao plasirao u nekretnine kako bi se zaštitio od inflacije. Ne tiskaju ljudi novac. Država i centralne banke tiskaju novac. Dakle, to je itekako poguralo stvar prema dizanju cijena. Priuštivost. Kontekst priuštivosti, između ostalog, ili fenomen priuštivosti proizlazi iz vašeg dohotka. Gotovo pola onoga što mi proizvedemo u Hrvatskoj konzumira država. Sad je moje pitanje, zašto država mora konzumirati 45 ili 46 posto ukupne potrošnje koja kreira BDP. Kada bi bilo, kada bi se sa plaćama u državnoj službi spustili na prosjek Europske unije, gdje i dalje imate pretjerani broj zaposlenih, to bi vas oslobodilo 2,5 milijarde kuna. Napravite porezno rasterećenje, ostavite te novce ljudima u džepu, neka oni naprave što misle. Treća stvar koja je jako problematična. To je jako diskriminatorno prema ostalim imovinskim klasama. Znači, u bankama imate nepunih 60 milijardi eura depozita, od čega je 40-ak su građani. Da li oni koji su odlučili dio svog novca držati u dionicama, obveznicama, uključujući državne obveznice, depozite u bankama, keš u madracu, da li su oni zapravo prolaze bolje u odnosu na one koji su odlučili dio svoje imovine držati u neki. Dakle, to je takva teška diskriminacija. Još jedna stvar. Ja bih volio da mi bilo tko od ekonomista i politike nađe primjer urbane za život poželjne sredine. Evo, u Europi ili u Americi ili u svijetu kojeg mi nekada volimo ili mjesta koje volimo nazivate primjerom ili
poželjnim za život ili da nude velike prilike. Ja nemam ni jednog poslovnog partnera. Većina moje konzultantske karijere, dobar dio vezan je uz rad sa stranim investitorima, je, meni nikada nitko nije rekao, kad ga pitate kakav je život u gradu u kojem živite, prvo što vam kažu, real estate is very expensive. Dakle, da je, su nekretnine. Dakle, koncept priuštivo... Da, postoji taj postotak koliko uopće Evropljana ima drugu nekretninu u smislu vikendice i tako to je dalje. Sad, to je pitanje i mentaliteta i preferencija. Što ne znači da je nešto ispravno, drugo ovoga ne ispravno. Hoćemo samo reći da tamo gdje ljudi vide velike prilike i koristi za život, moraju se susresti i sa troškovima i žrtvom koja dolazi uz to. Politika ima tendenciju reći da taj trošak ili žrtva nisu u toj mjeri potrebni i što više, neki od njih uvjeravaju da su oni ti koji mogu zapravo naći kompromisno rješenje. Najbolji način da se pomogne, i apropo praznih stanova, broj koji se vrti u javnost, ja mislim da je on jako pretjeran. Evo, bilo tko ko ovo gleda živi u nekoj urbanoj sredini ili na području gdje je svjestan da je velika potražnja za nekretninama i stanova, vjerojatno ću vam reći da nije svjestan da je u njegovoj zgradi ili u njegovom susjedstvu jako puno praznih nekretnina. Tamo gdje je velika potražnja za nekretninama, u pravilu nemate masovnu pojavu praznih nekretnina. Ovaj broj koji se spominje vjerojatno je dobrim dijelom vezan za područja gdje je možda i manja potražnja za nekretninama. I druga stvar je, čak i ako je taj broj i frakcija ovoga broja, nemojte podcijeniti činjenicu da zbog tog mentaliteta i kulture življenja da su mnogi nešto naslijedili. Oni koji su nešto ovoga naslijedili, nerijetko nemaju baš i novaca to niti održavati, niti obnoviti, pa onda upogoniti i staviti na tržište. I finalna stvar, a jako je puno još tih ovoga argumenta. Ja mislim da je to eklatantno jedan oblik invazije na privatno vlasništvo u smislu određivanja kako bi netko trebao raspolagati sa svojim vlasništvom. Naime, jedna od prirodnih ljudskih sloboda je pravo na privatno vlasništvo i raspolaganje privatnom vlasništvom sve dok drugima ne nanosite štetu i drugima ne umanjujete isto pravo. S time da šteta nije šteta ne znači nužno da nečiji interes nije i ispunjen. Ovo nije zabrana, ali je kreiranje porezne politike koja bi išla u tom smjeru. Uvjeren sam da mi ne možemo sagledati sve reperkusije takvog poreza. Koje će sve biti reperkusije, koga će dotaknuti, u kojoj mjeri. Biće tu i problema sa zemljišnim knjigama i tako dalje. Biće tu svaki problema. Ono što se dvije stvari moramo prihvatiti. Tamo gdje sredine nude veće prilike, u pravilu su nekretnine skuplje i sve je drugo skuplje. Dakle, to je ono sučeljavanje koristi i troškova. Država može pomoći, ali na način da se u većoj mjeri odriče svog dijela kolača. I dalje je 20% cijene novogradnje vam je PDV. Kada je prosječna cijena novogradnje bila 1500 eura, onda vam je PDV bio 20% tog konačnog iznosa. Ako je danas prosječna cijena novogradnje 3 ili više tisuća eura, PDV 600 i nešto eura. Sad moje pitanje, da li ti koji kupuju stan i plaćaju duplo veći nominalni iznos PDV-a, postotno isti, ali nominalno veći, dobivaju puno bolju uslugu od te iste države? Pa evo, odrecite se svog dijela kolača, pojeftinite građevinske dozvole, stavite u funkciju svo zemljište koje je u državnom ili lokalnom vlasništvu i na taj način činite maksimalno što možete činiti. Ljudi s druge strane moraju prihvatiti isto tako ovoga činjenicu. Da postoje sredine gdje su nekretnine priuštivije, ali nisu nužno spremni na takvu vrstu kompromisa. Evo. Još jedno pitanje za kraj. Tiče se mjera. Dakle, sad ističu mjere. Vi ste poznati po tome da ste kritizirali zapravo svaku vrstu intervencionizma državnog. Evo, vlada je opet na početku gotovo svake sjednice vlade čujemo o tome, mislim, kako su zadovoljni sa mjerama. Prezimili smo zimu. Međutim, sad idu gore cijene i plina i struje. Ne znam kakve će biti mjere. Možda će vlada ponovno spasiti građane. U kom smjeru će to ići? Mislim, već su se sad navikli ljudi na subvencije. Da, na posljedku moramo samo podsjetiti na jednu vrlo bitnu
ili na početku, trebamo posjetiti jednu vrlo bitnu činjenicu. Nema manje cijene. Cijena je takva kakva je, pitanje samo ko plati razliku. Da, ali ona na razini ukupne obitelji budžeta je super kad je cijena manja. Sad se vraćamo na ono jedno od elementarnih teza. Koliko bi bio državni budžet da je manja država? Da li bi budžet sam po sebi onda bio i veći? Naime, ako vi želite sigurnost o kojoj pričate, onda umjesto 47% prosječnog dohotka dajte 80% politici svog dohotka, pa nek vam oni daju sigurnost. Mm-hmm. Druga stvar koja je jako bitna, najprije su vam pale cijene onoga što nije bilo regulirano i kontrolirano. Sve dok vi subvencionirate potražnju, nemojte očekivati da će ovi na strani ponude imati poseban motiv da reduciraju cijene. Dakle, cijena mnogih stvari gdje je došlo do naglog porasta se zapravo vratila na razine prije tih naglih skokova jednim dobrim dijelom zato što je došlo do snažnog pada potražnje. Nemate kome po tim cijenama prodavati. Tako da ja mislim da bi ako ne odmah u razumno kratkom roku trebalo prestati sa tim mjerama, a u što je moguće većoj mjeri pronalaziti načine tamo gdje postoji državni ugriz kako da on bude što je moguće manji. Gorivo je jedan fantastičan primjer. S druge strane, cijena struje o kojoj se govori za građanstvo je jedna, ali za biznis je druga. Ali na kraju dana, gledaj, ako vi opterećujete, bi nekog ste jeste opteretili. Sad, ljudi rade za te biznise, sve je to vezano, tako da ako neko misli da to nema svoje reperkusije, taj onda očigledno ne razumije kompletan ekosustav. Gospodin Grubišić, hvala na ovoj analizi za novi dan. Hvala vam na pozivu.